Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Na gozbu kralja Jaganca, u bijelom ruhu idimo, kroz more prošav crveno, vladaru Kristu pjevajmo. U svoje divnoj ljubavi, on pit nam daje svetu krv, ta ljubav tijelo njegovo ko svećenik prikazuje. Od krvi se na vratima strahovit plaši anđeo. Put u moru se otvara, dušma na vali gutaju. Naš vazam odsad Isus je, vazmeno naše janje on. I čistim ljudskim dušama neokaljani čisti kruh. O rajska žrtvo istinska, što pako si pokorila, što pretrgla si smrtni vez i dar života donijela. Nadlada pako slavno Krist, barjake svoje razvija. Raj otvara i povlači, ko sužnja kralja tminskoga. Da budeš vazda Isuse, veselje naše uskrsno. Preporođene izbavi od grijeha smrti užasne. Sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim, u vječne vijeke vijekova. Amen. Dademo Gospodin Bog prijestolja Davida, oca njegova, aleluja. Spomeni se Gospodine Davida i sve briživosti njegove, kako se Gospodinu zakleo, zavjetovao snazi Jakovljevoj. Neću ući u šator doma svog, nit uzaći na ležaj svoje postelje. Neću pustit snu na oči, nit počinka dati vjeđama, dok Gospodinu mjesto ne nađem, boravište snazi Jakovljevoj. Evo ču smo zanj u Efrati, nađo smo ga u poljima jarskim. Uđimo u stana njegov, pred podnožjem upadnimo. Ustani Gospodine, pođi k svom počivalištu, ti i kovčeg sile tvoje. Svećenici tvoji nek se obuku u pravednost, pobožnici tvoji nek radosno kliču. Poradi Davida sluge svojega, ne odbij lica pomazanika svoga. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dade mu Gospodin Bog prijestolje Davida, oca njegova, aleluja. Isus Kristi jedini, moćan, kralj kraljeva i gospodar gospodara, aleluja. Gospodin se zakle Davidu, zakletom tvrdom od koje neće odustati. Potomka tvoje utrobe posadit ću na prijestolje tvoje. Budu li ti sinovi savez moj čuvali i svjedočanstva kojima ih učim, i sinovi će njini do vijeka sjedit na tvom prijestolju. Jer Gospodin odabra Sion, njega zaželje sebi za sjedište. Ovo mi je počivalište vječno, boravit ću ovdje jer tako poželjeh. Žitak ću njegov blagosloviti, siromahe nahraniti kruhom, svećenike njegove u spas ću odjenuti. Sveti će njegovi kliktati radosno, učinit ću da ondje za Davida snaga izraste, pripravit ću svjetiljku za svog pomazanika, u sram ću mu obući dušmane, a na njemu će blistat vijenac moj. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Isus Krist je jedini moćan, kralj kraljeva i gospodar gospodara, aleluja. Tko je među jakima sličan tebi, Gospodine, tko je sličan tebi, uzvišen u svetosti, aleluja. Zahvaljujemo ti, Gospodaru Bože, sve vladaru, koji jesi i koji bijaše, zato što si uzeo u ruke moć svoju veliku i zakraljio se. Gnjeviše se narodi, ali dođe srdžba tvoja i čas da se sudi mrtvima i naplata dade slugama tvojim prorocima i svetima i svima koji se boje imena tvoga, malima i velikima. Sada nasta spasenje i snaga i kraljestvo Boga našega i vlast pomazanika njegova, jer zbačen je tužitelj braće naše, koji ih dan i noć optuživaše pred Bogom našim, ali oni ga pobjediše krvlju Jagančevom i riječju svoga svjedočanstva. Nisu ljubili života svoga sve do smrti.
Zato veselite se nebesa i svi nebesnici. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Tko je među jakima sličan tebi, Gospodine? Tko je sličan tebi, uzvišen u svetosti? Aleluja. Kratko čitanje iz 1. Petrove poslanice. Krist jednom umrije za grijehe, pravedan za nepravedne, da vas privede k Bogu, ubijen do duše u tijelu, ali oživljen u duhu. On, uzašavši na nebo, jest s desna Bogu, pošto mu bijahu pokoreni anđeli, vlasti i sile. Obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Vidjevši Gospodina, aleluja, aleluja. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao, tko bude jeo od ovoga kruha živeće uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta, aleluja. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi narašta i zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjeće uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Aleluja. Hvalu iskažimo, klikćući Kristu koji je uskrsnuo od mrtvih, prvijenac usnulih, i njemu prošnju zavapimo. Ti što uskrsnuo od mrtvih, usliši nas. Spomeni se, Kriste, svoje svete crkve koje si sazdao na temelju apostola i proširio je po svemu krugu zemaljskom, i nek tvoj blagoslov bude na svima koji u tebe vjeruju. Ti što uskrsnu od mrtvih, usliši nas. Slabe pridigni i ojačaj i oslobodi ih svih muka i tjeskoba. Ti što uskrsnu od mrtvih, usliši nas. Pomozi svima koji su potlačeni i utamničeni i pohiti u pomoć svima koji su u nevolji i nestašici. Ti što uskrsnu od mrtvih, usliši nas. Ti se svojim križem i uskrsnućem svima osigrao besmrtni život. Našoj preminuloj braći udijeli radosti svog kraljestva. Ti što uskrsnu od mrtvih, usliši nas. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, u ove vazmene dane daješ nam da potpunije upoznamo Tvoju dobrotu. Udijeli nam da je obilnije i postignemo. Oslobodio si nas lutanja po tami. Daj da čvršće prionemo uz istinu Tvoje riječi. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.